proslava blagdana Sveca svega svijeta, svetoga Antuna Padovanskog u Varaždinskoj biskupiji bila posebno svečana na Čakovečkom jugu. Naime, župljani su se za slavlje svog patrona pripremali devetnicom, a na sam blagdan u nedjelju 13. lipnja misu je preslavio monsignor Giorgio Lingua, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj. Razlog ovako svečanom slavlju leži u 3 obljetnice. 790 godina prošlo je od preminuća svetog Antuna Padovanskog, a osim toga, župa ove godine slavi 45 godina od prvog pisanog spomena da Čakovec treba novu župu, koja danas broji oko 7000 vjernika. I ove godine ujedno obilježava i 20. obljetnicu župnog Caritasa. Uz brojne župljane svečanosti su se odazvali i predstavnici civilnih vlasti, mnoge udruge, kulturno-umjetnička društva, te su svi oni sudjelovali i u procesiji u ophodu oko crkve s kipom svetog Antuna Padovanskog, kojeg su pak nosili pripadnici Zrinske garde. Pozdrave i dobrodošlicu je na početku uputio župnik domaćin fra Tomislav Božiček, a monsignora Lingvu podsjetio kako je prije 28 godina prvi apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, monsignor Giulio Einaudi, posvetio kamen temeljac za ovu crkvu svetog Antuna Padovanskog na Čakovečkom jugu. Pritom je istaknuo kako u tome vidi veliku simboliku, te kako je Sveta stolica uvijek bila uz Međimurje i to pokazala osobito u Drugom svjetskom ratu. Zahvaljujući zauzimanju Svete stolice, Vatikan nije dopustio odcjepljenje Međimurja od Zagrebačke nadbiskupije. U Drugom svjetskom ratu crkvene granice u Međimurju se nisu mijenjale. Sveta stolica nikako nije dozvolila da bi Međimurje u crkvenom pogledu potpalo pod Mađarsku. Za sve to se zauzimao blaženi Alojzije Stepinac, kojega smatram zaštitnikom i odvjetnikom Međimurja. U svojoj homiliji na proslavi Antunova u Čakovcu monsignor Lingua najprije istaknuo kako je ostao zadivljen razlozima koje je župnik Božiček naveo pozvavši ga da predvodi ovu svečanost. A razlog koji se čini možda najmanje važnim, 45 godina od prvog pisanog spomena da Čakovec treba novu župu, njega je zapravo najviše dirnuo. To je objasnio time što je upravo ta obljetnica glavni razlog što je on, ali i svi drugi, na ovoj proslavi. Da nije bilo nekoga tko je osjetio potrebu za novom župom i zatim poduzeo prve korake za njezinim osnivanjem, mi ne bismo danas bili ovdje na proslavi godišnjice župe svetog Antuna Padovanskog, jer župa ne bi postojala. U biti, ono što je napisao prije 45 godina, prvo je sjeme bačeno u zemlju. Što više, sjeme koje još nije ni bilo dotaklo zemlju, jer je još uvijek bilo u ladici, ili bolje, tek u glavi onih koji su uvidjeli potrebu da se ovdje osnuje župa. Dodao je i kako nadahnuće koje je nekoga prije 45 godina potaknulo da uzme olovku i papir i napiše biskupu da u Čakovcu postoji potreba za još jednom župom, nije drugo doli sjeme koje dolazi od ozgo. To ne dolazi po nama, nego od Boga. To nikada ne smijemo zaboraviti. Mi smo samo oruđe u Božjim rukama. U nastavku propovjedi monsignor Lingua je podsjetio i na riječi pape Franje, kojima u pobudnici Radost evanđelja ocrtava profil župe, odlike župnika i glavne značajke župe. Osim toga progovorio je i o župnom Caritasu, poručivši kako Caritas ne smije nikoga isključiti, čak ni one koji zbog druge vjere ili nekih drugih razloga ne mogu pristupiti sakramentima, te da je glavna zadaća Caritasa učiniti da svi osjete majčinstvo crkve. Na kraju homilije monsignor Lingua je svima poželio da budu svjedoci Božje ljubavi. Kako bi svi vaši sugrađani, vidjevši kako se vi, župljeni župe svetog Antuna Padovanskog u Čakovcu, međusobno ljubite i slažete, dobiju poticaj i snagu da obnove i prodube svoju vjeru. Na kraju euharistijskog slavlja uslijedile su riječi zahvale gradonačelnice Čakovca Ljerke Cividini, međimurskog župana Matije Posavca, ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Darka Horvata te župnika fra Tomislava Božičeka. Zahvalio je monsignor Giorgio Lingua
te uputio pozdrave u ime Svetog oca Pape Franje koji mu, kako je rekao, uvijek kaže da pozdravi i zahvali svima onima koji se mole za njega. Zamolio je stoga Monsignor Lingua da svi i dalje mole za papu kako bi i dalje imao mudrosti i jakosti voditi crkvu.